Za predsjednika vlade omaška, no za povjerenstvo o sukobu interesa je novi predmet. Agroproteinka u suvlasništvu šefa diplomacije i njegove obitelji, koja ima monopol u zbrinjavanju životinskih lešina, milijune eura dividende isplaćivala. A Grlić Radman je eto zaboravio prijaviti. Petra Mlačić, Vučemilović Jurić. Nije jasno je li ministar Grlić Radman zaboravio da ima nešto više od 2 milijuna eura dividendi ili je samo zaboravio prijaviti. Griješiti je ljudski, ali ovdje je važno istaknuti da sve što sam stekao, stekao sam na zakoniti način. Još jedna nepotpuna imovinska kartica, još jedan ministar sa sukobom interesa, a predsjedniku vlade čini se još jedna ne tema. Ajmo sad ovako. Imamo nas koji se bavimo ozbiljnim temama i ozbiljnim stvarima. Niti je ukrao, niti na njega nije ne platio neka davanja. Dakle, nema tu ničega da je to sad nekakvo prtljanje. Ima nedeklariranja, što je propust i greška, i za to će on platiti kaznu i gotovo. A platit će kaznu 4 do 40 tisuća i dalje kuna. Dokaže li povjerenstvo prekršaj u jednom od dva predmeta koji su protiv ministra otvorili. Međutim, kako je do toga uopće došlo? Obitelj ministra, inače diplomiranog agronoma, ima nos za biznis. Afrička svinjska kuga zarazila je svinje koje su uzgajivači morali eutanazirati. To je samo posljednji posao s Ministarstvom poljoprivrede koji je sklopila njihova tvrtka Agroproteinka kao jedina u cijeloj Hrvatskoj koja može zbrinuti životinske lešine. To što je ministar suvlasnik tvrtke koja je potpisala ugovor sa drugim ministarstvom, to samo po sebi nije sukob interesa, jel tako? Upravo tako, to nije sukob interesa jer upravo i ministar je postupio, stupio na dužnost po obvezi zakona, koja kaže da oni obveznici koji imaju više od 5% udjela u kapitalu društva su dužni prenijeti upravljačka prava na drugu osobu koja ne smije biti sa obveznikom povezana. Tvrtka je morala svaki posao s državom povjerenstvu prijaviti. Uz to dobit su svake godine uplaćivali vlasnicima. Prema izračunu indeksa od 2019. ministar je primao po nekoliko stotina tisuća eura godišnje. Mediji su otkrili priču o onome što je transparentno, što je javno. Dakle, sve i javna dobit, dakle, moj udjel je transparentan, naznačen u imovinskoj kartici, sve je javno. Radi se inače o najbogatijem ministru ove vlade. Nekretnina sa suprugom ima 10, uz BMW ima i štednju od milijun eura. I ne bi u tome bio nikakav problem da ne moraliziraju cijelo vrijeme i ne lažu o svom identitetu i ko su i šta su. E, to mene najviše smeta. Što se tiče novca, njemu 4 milijarde eura ne može pomoći da bude ono što bi on htio biti. Radman je nakon svega službeno zatražio povjerenstvo da mu rastumači kako ispuniti imovinsku karticu. Dok milijune može zaboraviti, o političkoj odgovornosti ni ne razmišlja.